lampu sa E14 sjelicom, takozvanom minjonkom, kako to radi. I sad šta ako ona crkne, i sada imamo samo ove E27 sjelice, po mogućstvu sa LED diodama, znači pošto su one vrlo malo troše. Sad kako to da iskoristimo, znači da imamo lampu koja svetli, znači, a ova nam crkne, a nemamo u rezervi. E pa onda dobro dođe ovaj adapter, ručno napravljeni od pokvarene CFL sjelice, štedljive, i od ovog sjeličnog grla. Znači ovo sam se zalepio sa ovim dvokomponentnim lepkom kineskim, što se pokazao vrlo dobar za ovu namenu. Evo što uredimo, zašefim ovde, evo ovako. Ovako, i ovdje zašafimo ovu E27 klasičnu sjelicu. I evo, kad ju uključimo, evo lepo svetli, bez problema. I eto, to je privremeno rješenje ili stalno, sasvim svejedno. E sad ovdje imamo jedan isto adapter, ali kupljen u kineskoj prodavnici, ali ovo ide kontra, ovdje ide, znači da možemo ove minjonke E14 da koristimo u klasičnim grlima E27. Znači sad opet ovo zašafimo u ovo i ajde ovo na novo, znači ovo stavimo sad u ovo, kad uključimo, evo znači to su adapteri za sve namene, eto, vrlo korisno, eto to je to, znači možemo čak i ovo štedljivo isto E27, isto može da koristi. Tako da imamo sad za svaki slučaj, za svaku eventualiju, imamo rezervno rješenje.